Koja je godišnja doba? Nema ovdje godišnje doba, bar za mene ovdje u Kočubami. Hey, just, šta imam? Evo ako. Nadavno je nastalo proljeće, bar za sve vas koji su gore u sjevernoj hemisferi. Ovdje nešto malo južnije je jesen, ali ko što kažem, za mene nije. Da pojasnim malo. Klima u Kočubambi je dosta specifična, znači veoma umjerena i većina dana u godini pretežno je sunčano, bez obzira na godišnje doba, tako da samim tim godišnja doba nisu izražena, gotovo zima, zimu skoro da se nositi nikako. I za sve nas koji smo navikli na promjenu godišnje doba, to je velika, velika promjena. Ne ovo što su godišnja doba naopako, na to se čovjek navikne, ali ta ovaj, nedostatak te promjene godišnje doba utječe dosta na čovjeka. Prije što nek kaže, aj Bože moj, žali se na non-stop sunčno vrijeme, buhuhu, jadnik, nije to tako jednostavno. Ako da je zamisl da je nekom je umiljena hrana burek i jede burek, znači svaki dan, mjesec dana, ne godinu, dvije, tri godine svaki dan, ne, sam mjesec dana nek jede burek svaki dan. Dojavit će mu sigurno, znači sigurno, neće zvršiti mjesec, dosadit će mu i burek svi jedna pita. Tako da isto savim, znači non stop, ne osjetiš nikad neku razliku i kod živiš jednu godišnju dobu uvijek. Znači zima, sunce, jesen, sunce, proljeće, sunce, ljeto, dobro, ljeto ovdje je kišna sezona, ali je vrijeme pretežno sunčano. Znači uvijek isto i za nas koji smo programirani da osjetimo tu promjenu, nešto nije u redu. Ja znači kad sam došao ovdje, ja sam došao u julu, znači kod nas je ljeto bilo. I kad sam došao ovdje zima, znaš pravo. I osjeti se hladnoća, ujutru i navečer. Tokom dana znači ništa. Znači ja kad sam došao zima bilo. I na ovim okolnim planinama oko grada, pošto je grad okružen planinama, ima dosta snijega. Tako sam već drugi dan, znači po mom dolazku, organizirao ko neki izlet da odemo na ove okolne planine, pošto ima jedno popularno izletište tu, znači neki 2 sata vožnje centar grada i nas desetak u nekom kombiju, znaš, znači došli i fakat prilijepo mjesto, znaš, baš na vrh planine, auto non stop dolaze, kombi, autobuse, živo, znaš, dolaze i dovaze ljudi su oduševljeni, znaš, grudvaju se, baš ko uživaju kod djece, znaš. Ko prije na velikom odmoru, ono kad izađeš pa onda sam čekaš kad se grude, prave snješka bijelice, uživaju pravo sankaju. I bio smo i tu neki par sati i sad treba vrijeme polaska. Ja sve gledam jedan šofer na krov kombija, pravi snješka. I ništa ono, ništa neopšte, zato što sam vidio baš ono svugdje, gdje god pogledaš, ljudi prave snješke bijelice. I ništa, završio sa tim snješkom, kada on uđe tamo u kombi, taj svoj traži nešto, prevrće, izde neki štrik. Jako on tamo rekao, neće valjda. Kada on nakrov i poče vezati ga snješka za krov, pravo ga svezao ga, dobro. Bar to je rekao, nije moguće, šali se sigurno. Našali se stari boga mi. Mi krećemo i on ide sa tim snjaškom zavezanim nakrom. Reku, ja rane do prve krivine, ali hajde dobro. Što ovdje da kažem sa tim je da znači ljudima koji žive u centru grada ovdje, snijeg zimi faktički ne postoji. U centru grada nikad ne pada snijeg, nikad. Tako da koristite u svaku priliku mogu da izađu, da odu na ove okolne planine gdje ima snijega. Nemojte misliti sad da u Boliviji nema snijega nikako. Mi u Andama smo. Znači, snijega ima u određenim dijelama države, ali eto, mene je potrefilo tako da sam u Kočubami koja nema ti snježni padavina, tako da, eto. Perfect. Znači neka pouka videa bila bi, da ne uzmate ništa zdravo za gotovo. Čak mi je tu promjenu vremena, znači nikad u životu svom nisam mislio da će nedostajati snijeg, da će nedostajati jesenja kiša, oblačno vrijeme, znači konstantno, neki 7 dana za redom. Ne treba ništa uzmati zdravo za gotovo, pa nije to. Uživajte u svakom danu, bez obzira je li sunčan, je li oblačan, je li hladno, pada snijeg, led. Nije bitno, treba uživati, treba u svemu naći nešto pozitivno. Tako da, eto. Ako vas zanima šta, slobodno komentirajte. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal.
to bilo to. Do sljedećeg videa. Zdravo.